Odlučili smo sazvati ovu presicu kako bismo malo pojasnili i razjasnili pitanje kampa NK Istre i problematika koja je vezana uz taj kamp. A obzirom da je u posljednjih nekoliko dana izašlo poprilično puno vijesti oko toga, puno nejasnoća i kontradiktornih informacija. Istih razloga volio bih za početak prvenstveno reći kako je izgradnja kampa nužan prioritet za klub. Dakle, to je projekt zbog kojeg klub može rasti, može pokrivati svoje potrebe koje trenutno ispunjava u iznajmljenim terenima u Medulinu. Klub izdvaja ogromna sredstva za godišnji najam tih terena i logično je da umjesto plaćanja takvog zakupa da se ta sredstva ulože u izgradnju vlastitog kampa. Mislim da je to logično i prirodno. Intencija kluba oduvijek bila da kamp bude u Puli. Već više godina, više desetljeća se priča o Marsovom polju kao idealnoj lokaciji za gradnju kampa. Klub je doista računao da će na toj lokaciji moći izgraditi svoj kamp. Nažalost, nakon što je Republika Hrvatska predala kamp gradu Puli, dobili smo informaciju da grad Pula neće dati navedenu lokaciju klubu. To je već opće poznata stvar. Klub ne traži nikakav poklon ili dar zemljišta. Klub želi dobiti zemljište u koncesiju kako bi na tom zemljištu vlastitim sredstvima izgradio predmetni kamp. Nakon što istekne rok koncesije, tada se kompletna infrastruktura i kompletni kamp vraća u vlasništvu gradu, odnosno općini. Dakle, ne radi se ni o kakvom poklonu, nego o ulaganju u sportsku infrastrukturu lokalne zajednice. For us, it's extremely difficult to understand how we are in this situation when we feel that we are invited not to be Pula. Let's take into consideration that the investment in this scenario of concession will have a positive repercussion in the society and also in the economy of the city. And we are trying to bring in here the solution for that will also help other clubs to have bigger spaces, to have bigger times, and again, for the kids from Pula and from Istra, to have better conditions in practicing and in developing in sports. So, what to do? Of course, what to do? We continue working. We continue seeking options. But lucky for us, let's say that Pula is not the only option. It's not the only option. We have other options, we are working with them. We are finding potential partners that are more cooperative. And like we say, we are here to create, we are here to develop. We simply continue. This, like Mr. Devide explained, this idea presented to us of Estignac. We all know the premises of Estignac. That will be presented to us. We will, of course, analyze it with all the respect and with everything. But to be honest, it doesn't seem even close to the needs that we have expressed so many times for the proper sports facilities that NK Istra in first division requires. Ključno je naglasiti ono što je predsjednik već spomenuo, a to je razbijanje te neke fame da nogometni klub Istra ili Baskonia Alaves grupa traži od grada Pule nekakav poklon.
To jednostavno nije činjenica, nego i NK Istra i Baskonja Laves grupa od grada Pule su očekivali da će dobiti jednakav tretman kao što je u strani ulagači u hrvatski nogomet, kao što su mađarski ulagači u Osijek ili gospodin Mišković i prethodno gospodin Volpi u Rijeci, koji isto tako su sukladno dogovorima sa jedinicama lokalne samouprave u Osijeku i u Rijeci dobili zemljište na kojem su ostvarene dva kapitalna projekta, to su Pampas i Levica. Da, dakle ovako, vidjeli smo u novinama i u vijestima u javnosti da se provuklo ime navodnog zainteresiranog kupca NK Istra. Dakle, ja s ovog mjesta opet moram decidirano izjaviti kako klub nije primio bilo kakvu ponudu ili pismo namjere ili bilo kakav drugi dokument kojim bi bilo koja strana iskazala namjeru i želju za kupnjom klubu. Niti kontakt. Dakle, sve ovo što smo saznali iz medija je prvi glas za nas. Bio predstavio projekt dva terena i komercijalnog hotela, kojega u ovom priči za Baskonja Laves nema. Znači, nema apsolutno nikakve komercijalnog sadržaja, nego se isključivo radi o kampu za omladinsku školu i za prvu ekipu. Znači, sad komercijalni sadržaj u kolonije. To je bilo, ko što je predsjednik rekao, prva lokacijska dozvola je bila izdana 2012. godine. Bilo je izmjene lokacijske dozvole 2018. godine, znači to je projekt koji je grad Pula u suradnji sa suvlasnicima NK Istra razvijala 10 godina.